pregovora koji su godinu i pol dana ranije zapali u jednu dosta tupu, torpornu, nepredvidivu fazu koju ste doveli do kraja s dosta napora i dosta vještine, dosta diplomacije. Danas, 10 godina kasnije, moja odluka, vi ste prihvatili da vas odlikujemo velerednom kraljice Jelene. Međutim, to nije jedini razlog. To je jedini razlog o kojem smo razgovarali. Drugi razlog je što ste u tom kratkom razdoblju, 2,5 godine, kratkom, a i dugom, s obzirom na povijesni moment, kad ste bili predsjednica, bila na čelu vlade u teškim okolnostima, u vrijeme ozbiljnih poremećaja u funkcioniranju i u redu državnih institucija, ogromnih korupcijskih skandala koji lome najjače i najveće, i tu se niste dali skloniti. To ste nepristrano odradili do kraja, koliko ste mogli. Nakon toga sam došao izabran ja, koliko sam mogao, nadam se da sam dao svoj doprinos. Sjećajući se toga, danas toga više nema. Stranka koju ste vodili vas se izbacila, ljudi koji ste politički stvorili vam se danas više ne javljaju, to je i ljudsko pitanje, a ne samo funkcionalno pitanje. Zato za Hrvatsku koja neće biti takva, koja će biti i svjesna svojih grešaka, kojih je bilo, ne malo, i svojih uspjeha, kojih je bilo puno više, i svoje budućnosti, koja je bez obzira na to što nas tišće i pritišće, vjerujem puno svjetlija i od ovog maglovitog i tamnog prosvjedačkog dana, koji će ovom ceremonijom, nadam se, barem malo uljepšati i barem malo osvjetliti. Hvala vam za vašu službu Hrvatskoj, Republici Hrvatskoj, Hrvatskoj domovini. Napravili ste što ste mogli i to nije malo. Dame i gospodo, hvala lijepo gospodine predsjedniče na ovom priznanju. Zaista ste me razveselili, ovo je siv, ali meni prekrasan dan. Hvala lijepa iz puno razloga, ovo je najbolje priznanje koje dodjeljujete u ime države, u ime Republike Hrvatske, i iskreno zahvaljujem. I kako se uopično takvim prigodama kaže, poti ljudi koji nastavljaju neki posao, nastojat ću to opravdati. Ja ne nastavljam politički posao, ali svakako nastojat ću sve što ću i od sada raditi, o što ću govoriti, zastupati interese Republike Hrvatske onako kako sam to činila i tijekom tog turbulentnog vremena premijerskog mandata. Dakle, na današnji dan, prije točno 10 godina, evo nekako u ovo vrijeme, potpisali smo pristupni ugovor za Europsku uniju. To je bio povijesni dan, tamo je pisalo na hrvatskom dobrodošla Hrvatska. Hrvatski jezik postao je službeni jezik Europske unije i mi smo se vratili za 100 europskih država i naroda. Često sam govorila, to smo zaslužili i vraćamo se kući. Ovom prigodom želim zahvaliti i na neki način ovu radost podijeliti sa svima onima koji su pomogli na tom putu, sa svima onima koji su zdušno radili da bi mi te pregovore završili, da bi mi te pregovore prije svega blokirali. Dakle, valja podsjetiti da nam je samo Slovenija blokirala 14 od 35 poglavlja koji nisu nikakve veze imali sa neriješenim graničnim pitanjem, a u ostalom Slovenija nije imala riješeno granično pitanje kad je ulazila u Europsku uniju. Dakle, trebalo je to deblokirati, trebalo je nastaviti dalje, trebalo je do posljednjeg trenutka dokazivati, a prije svega glavnom tužitelju Međunarodnog kaznenog suda, da mi iskreno, potpuno, otvoreno surađujemo s Međunarodnim kaznenim sudom, da ne skrivamo ništa do posljednjeg trenutka, jer mi se odamo pod mač nad zatvaranjem poglavlja 23. I da, kao što ste napomenuli, trebalo je neprekidno, ali djelatno dokazivati da smo pravna država.